U svome političkome i praktičnome djelovanju SDP će uporno povezivati i reformski i pregovarački i komunikacijski sadržaj procesa europskih integracija, jer su oni i stvarno povezani. U tome se bitno razlikujemo od sadašnje vlasti, koja u prvi plan stavlja samo pregovore i pregovarački proces, a istovremeno sasvim usporava reforme i potpuno zanemaruje komunikaciju Europe građanima. A nama je jasno da će pristupni pregovori moći biti onoliko uspješni, kvalitetni i brzi koliko uspješne, kvalitetne i brze budu reforme koje nas približavaju europskim standardima i vrijednostima, a nikako ne obrnuto. SDP će biti čvršći u pregovorima, odlučniji u reformama i uvjerljiviji u komunikaciji Europe građanima. U pristupnim pregovorima i u reformama mi ćemo polaziti od toga da je puno važnije zadovoljiti, ispuniti očekivanja hrvatskih građana nego europskih pregovarača. Mi možemo okupiti najbolji, evo ga ovdje, najbolji, najiskusniji, najpredaniji tim ljudi koji jamče ostvarivanje triju prednosti članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Održivu političku i demokratsku stabilnost, održivu gospodarsku konkurentnost i gospodarski razvijenu i uređenu državu i društvo. I zato ćemo upravo mi biti ti koji će u europsku obitelj uvesti demokratski i gospodarski razvijenu i konkurentski pripremljenu Hrvatsku. SDP je po svojoj vokaciji i po političkoj orijentaciji izvorno proevropska stranka. Kada kritiziramo i sumnjamo u reformski kapacitet aktualne vlasti, ne izjašnjavamo se niti protiv Europe, niti protiv Saveza za Europu, kako bi nam to netko htio podmetnuti. Ukazivanjem na sasvim vidljivu reformsku nesposobnost, mi u stvari jačamo Savez za Europsku Hrvatsku, a ta je Savez važniji od Saveza za Europu. Za SDP nije glavno pitanje kada ćemo ući u članstvo Europske unije. Mogli bismo, ali nećemo, licitirati i natjecati se u tome tko će javnosti ponuditi raniju godinu ulaska u Europsku uniju. Jer za nas je glavno pitanje kada ćemo dovršiti reforme i kada ćemo biti spremni za članstvo. I na to pitanje mi dajemo jasan odgovor. SDP je spreman i sposoban potpuno pripremiti Hrvatsku i njene građane za članstvo u Europskoj uniji do kraja četvorogodišnjega mandata vlade na kojom ćemo biti na čelu. Istovremeno spremni smo i sposobni u tom mandatu završiti i pristupne pregovore i uvesti Hrvatsku u članstvo Europske unije. Mi to jamčimo hrvatskim građanima. I na kraju, ako itko među političkim suparnicima ili u medijima u ovakvom konceptu SDP-ove eurointegracijske politike pronađe imalo naznaka euroskepticizma ili zbunjivanja europskih partnera, onda to može biti tek neuspio pokušaj diskreditacije naših najjačih političkih aduta. Jer SDP je danas jednako proeuropski usmjeren i jednako eurooptimističan kao što je bio jučer i kao što će to biti sutra. U tom optimizmu mi ćemo i pobijediti.